3000 dolara sa današnjim danom ulog, u minusu smo oko 420 dolara, neka smo i neka budemo, još navijamo da cijene padaju, ali nismo imali danas puno sreće. cijene su jučer skočile, pa ćemo danas kupovati malo po skupljim cijenama. Ali neka, evo kako raspoređujem današnjih 100 dolara u rubrici DCA petkom, znači cilj je 52 tjedna, možda i produžimo nakon 52, ali uglavnom cilj je 52 tjedna da uložimo 5200 dolara ukupno u kriptovalute. Ja sam se ovdje zapisao, znači što ćemo danas kupovati, imamo danas jedan dobar izbor, neke ćemo i pojačati, neke ćemo si, sad kako, kako su neke cijene pale ćemo dokupiti malo po povoljnijim cijenama, čisto da si smanjimo tu ulaz cijenu, mislim da će biti jako zanimljivo. Znači ovako, moja prva kupovina danas, u biti prije moje prve kupovine, samo da vam pokažem, A, to radimo preko mjenjačnice Bybit, Bybit mislim da su još uvijek šesta najjača mjenjačnica u svijetu, evo ovdje ću vam pokazati šta imamo od kriptovaluta, kliknut ćemo ovdje na spot zato jer zadnji put nisam vam mogao to sve pokazati. Trenutno Bitcoina imamo najviše 0.04007308 otprilike, malo preko 1000 dolara, drugi je Cardano, onda imamo XLM, Phantom Link, Ethereum, Algorand, Matic, nešto malo, ej pa koliko 82 dolara, ništa, ICP, XRP, EGLD i ovdje ispod EGLD evo ga imamo Uh, Arbitrum i HBAR. HBAR se ne vidi jer je ova margina dolje tako postavljena pa se ne vidi uglavnom. Idemo mi lagano. Danas nikad manje Bitcoina nego danas nećemo kupovat. Znači danas ću Bitcoina kupiti samo za 20 dolara. Čisto da znate. Buy Bitcoin 20 dolara. Idemo dalje na moju iduću kupovinu. Moja iduća kupovina biti će ADA Cardano. Evo nas na Cardano. Cardano ćemo kupiti za 25 dolara. Buy Cardano. Kako konstantno, kako cijena pada, mi samo kupujemo, kupujemo i tako da smanjujemo ovu gornju cijenu, tako da je ovo, je, ovo čak nije loše. E, idemo mi dalje na treću kupovinu. E sad moja, naj, definitivno danas moja najveća kupovina će biti ova. I to će biti Phantom, zato jer je Phantom zaista dolje po cijeni koja mi odgovara. Vidite ove ovdje kupovine sve po kojima smo kupovali, 27 centi pa dolje na 25 centi, pa na 24, ovih nekoliko kupovina na 23 centa i sada ovdje na 19 centi, zaista želim se počastiti sa jednom malo jačom kupovinom, tako da ćemo danas Fantoma kupiti za čak 45 dolara, 45 dolara, 235 komada, by Fantom, to smo riješili, idemo dalje na moju sljedeću kupovinu, moja sljedeća kupovina biti će Matic, Poligon matik, u poligon matik ćemo staviti simboličnih simboličnih 5 dolara, buy matic buy. Idemo dalje na iduću kupovinu, iduća kupovina biti će link, chain link. U chain link ovo što nam je ostalo, u chain link ovo što nam je ostalo, oko 5 dolara, buy link zaključili smo i tu kupovali, ali pazite, vidite kako pa, Chainlink raste. On recimo sad sam godin kupio po većoj cijeni. On je bio dolje i na 6 dolara, kupovali smo mi njega i po 5 zarez nešto, po 6. Ali nema veze, mislim kad pogledamo to, ovo, ovo sad izgleda ovako čart, međutim kad mi pogledamo Chainlink ovako, zaista, zaista mislim da će mi on isto nešto odraditi. Uopće, uopće se ja ne bojim, ne bojim se za chain link, nisam od onih koji očekuju da će on ići na 70, 80. Gledam jučer videa, uh, na 100 dolara ljudi govore chain link. ja se mislim, majko Božja, pa su ovi ljudi normalni, ja ću biti zadovoljan da naprim puta dva, kakvih, kakvih 100 dolara ljudi, jeste normalni. Ovaj, napišite mi u komentar šta vi kupujete, baš me zanima, bacite malo oko na naš portal kriptoteme.io i napomena, mislim da za 5 ili 6 Dana. Tangem kreće sa isporukom. Tangem, znači 2.0 novčanik, najnoviji novčanik su napravili brutalna priča. Tako da čak i ako ne planirate kupiti, link vam je dolje pa provjerite o čemu se radi. Na što priča izgleda, napravili su velike stvari, idu sa Tangem Payom u priču sa viza karticama. Moćete plaćati normalno sve živo i brutalna stvar što su, su dodali. Sada ćete moći i vi generirati svoj seed phrase i zapisati ga na papir. Tako da sutra i ako izgubite novčanik, opet ćete moći sa tim riječima se logirati i opet stupit svojim sredstvima Tako da rade brutalnu priču sa tangem 2 kroz 0, pa slobodno ispratite malo i to. Pogledajte još videa tu na kanalu, nemojte biti u zaostatku, bilo je sinoć nekih videa, biti će i od toga još danas i mi se vidimo uskoro.